Ubrzano raste hrvatski ICT sektor, nižu se investicije svjetski poznatih fondova u hrvatske start-upove. U posljednje vrijeme sve se više govori o primjeni visoke tehnologije u industriji. Kako bi suradnja bila još bolja, na Zagrebačkom fakultetu elektrotehnike i računarstva osmislili su Nukleus. Razvijanje vlastitog poslovanja od ideje do izlaska na tržište, te rad u razvojnim timovima različitih industrijskih grana samo su neke od mogućnosti koje prvi hrvatski program za stvaranje novih tvrtki nudi studentima i znanstvenicima. Nukleus je zapravo most između znanstveno-istraživačkih institucija i industrije, odnosno realnog svijeta. Pokušavamo omogućiti našim istraživačima, znanstvenicima i studentima svoja znanja iskoriste za rješavanje realnih problema. Pa mi se nadamo da je upravo ovaj program to što će im pomoći, znači da ćemo znanstvenike u biti educirati o svim područjima i svim skillovima koji su im potrebni da uspiju prebaciti svoje znanstveno istraživanje u industriju. U programu je moguće sudjelovati na nekoliko načina. Prijavom vlastitog projekta ili ideje ili primjerice prijavom u svojstvu stručnjaka za pojedinu granu industrije. Mi smo specifično orijentirani na start-upove koji dolaze iz akademske zajednice, koji zapravo trebaju na neki način komercijalizirati rezultate višegodišnjih istraživanja i to je nešto što se do sada zapravo nije na sustavan način radilo. Da se stimuliraju mladi ljudi na poduzetničke projekte, da u vrlo ranoj fazi života steknu ta iskustva i na koncu da razviju te svoje projekte u Hrvatskoj. Za sad u tom programu sudjeluje i nekoliko kompanija. Među njima je i hrvatski jednorog. Očekujemo jednu korisnu suradnju na više strana. Mislimo da tvrtke očekuju da možemo pomoći startupima sa našom platformom i tehnologijom. Osim industrijskih partnera, timovima će u programu na raspolaganju biti potpora dvaju stručnih odbora. Ideje i rješenja mogu prijaviti svi, ali priliku za suradnju dobit će samo oni najbolji.